Ajmo žene, knjiga. Dobar večer, dragi gledatelji. Večeras govorimo o maloj velikoj ženi koja je u mnogočemu bila prva i čiji je život bio zamršeni čak i od njenih romana. Znam da ste pogodili, riječ je o Mariji Jurić Zagorki. I vrapci na grani znaju za njenu gričku vješticu, viteza Slavonske ravni, tajnu krvavog mosta, Čilo Trščaka, kontesu Neru, Gordanu i desetke drugih naslova, jer Zagorka je u 60 godina novinarskog i književnog rada objavila preko 7 milijuna redaka. Zagorka je hrvatska velikanka jer je u mnogočemu bila prva. Bila je prva profesionalna novinarka, bila je prva književnica koja je probudila žeđ za čitanjem knjiga na hrvatskom jeziku. Najpopularnija hrvatska spisateljica, najviše čitana, najviše obožavana, a istovremeno i najviše osporavana. Bila je tako zanimljiva da će i vama biti zanimljivo sve ovo što ćete o njoj večera saznati. Marija Jurić Zagorka rođena je u malom selu Negovec, kraj Vrbovca. Danas je ovo selo, nažalost, poluprazno, a od Zagorkine kuće nema ni traga. Zagorka je rođena 2. ožujka 1873. Njeno pravo ime začudo nije ono koje svi znamo, Marija. U krstnom listu ona je zapisana kao Marijana sa 2 N. A to je najvjerojatnije tako što je njezin krsni kum Zagorkin bio Ivan Nepomuk Erdedi. A ono vrijeme je bilo popularno kod tih plemića djeci davati francuska imena, strana imena. Otkuda sad plemići kao kumovi? Pa Marijin otac bio je upravitelj imanja baruna Rauha, pa je i ona rasla u plemenitaškom okruženju. Znači na ovoj ledini, tu na ovoj zemlji je nekad bilo imanje, znači te grofofije gdje rođena Marija Jurić Zagorka. Bil je dvorac i navodno bil je veliki vošnjak, znači to je jako puno bilo sliva, znači oni su to imali. Nakon toga roditelji su se preselili u Stubički Golubovec, potom su živjeli u Lužnici pored Zapršića, zatim najmanju Šenjugovo i na posljedku u Krapini gdje je otac imao 2 kuće te nekoliko zemljišnih posjeda. Očito se Marija stalno selila iz dvorca u dvorac, prateći posao svoga oca. Iako to izvana zvuči romantično, zapravo je Zagorkino djetinjstvo bilo jako nesretno. Zagorka je napisala autobiografiju koja se zove Kamen na cesti. I zbog tog svog djetinjstva i života je sebe smatrala kamenom na cesti. To je tako tužno. Ja sam je nekoliko puta pročitala i plakala. Cijelo vrijeme plakala. Pitam se, je li bio mali, srednji ili veliki kamen? I kakav ti to život mora biti da ga sama nazoveš kamen na cesti? Danas bismo rekli da je to bila malo disfunkcionalna obitelj. Otac i majka se nisu najbolje slagali i Marija je tome svjedočila. U Zagorkinoj obitelji bilo je 4 djece, no nažalost Marijina sestra Dragica, s kojom je bila posebno vezana, umrla je mlada. Zagorkin tata, Ivan, on je bio čovjek koji je živio za posao, kojeg su interesirali novci. Zagorki tata je jako puno privrijedio materijalno, ali duhovno, kao obiteljski čovjek, je Zagorki pružio ništa. Obitelj Jurićevih bila je opterećena brojnim nesuglasicama, a glavni remetilački faktor te obitelji bila je majka, koja je bila opterećena brojnim traumama, kompleksima i strahovima, nije se znala nositi s vlastitim problemima i zbog svoje eksplozivne naravi često je svoje probleme iskaljivala na djeci.
Nevjerovatan mi se čini podatak da je Zagorku njena majka navodno vezivala za drvo i fizički kažnjavala. To se čini preokrutno čak i za ono doba. To bi danas nazvali zlostavljanje i bilo bi uhapšena, onda su to bile normalne metode odgoja. S tim da već u svojoj 10. godini ona ide na školovanje kod sestara milosrdnica, dakle ovdje u Frankopansku, živi u internatu, znači ne ide doma nakon nastave. Ona tu živi u konviktu, roditelji su to plaćali, njeni roditelji su bili dobrostojeći. I ovdje je živjela 6 godina, na ferije ide doma, međutim kad može izbjegava ići doma jer je su njezini roditelji imali vrlo konfliktan brak. Kao dijete Zagorka je bila iznimno nadarena, što je prepoznao i sam Barun Rauch, stoga je sugerirao njezinim roditeljima neka je pošalju na školovanje u Švicarsku i on je sam htio financirati Zagorkino školovanje. Međutim, majka nije dozvolila, smatrala je da su školovane žene k***e i to su bile vriske, dreke, batine i otac je po tim popustio. Ključni događaj koji je odredio daljnju Zagorkinu sudbinu desio se prilikom posjete promađarskog bana Kuena Hedervarija Rauchovom imanju. Kako je Zagorka bila najbolja u školi, njoj su dali važan zadatak da pjesmicom pozdravi uglednog gosta. I oni su to vježbali. Kuen je došao, a Zagorka je uzviknila živjela Hrvatska, dolje Mađarska, dragi bane, spasite Hrvate od Mađara. Da kako da je napravila skandal i da bi se nekako sanirala ta šteta koju ona napravila, umjesto da je otišla na školovanje u djevojačku školu u Švicarsku, roditelji su ju udali sa nepunih 17 godina sa čovjeka koje nikada nije vidjela. Roditelji su odlučili udati Mariju za 14 godina starijeg Andriju Matraja, Mađara i šefa željezničke postaje u Zaboku. Oni su se vjenčali ovdje 1890. u crkvi Svetog Križa u Začretju. No Zagorkin muž ubrzo dobiva premještaj, pa Zagorka napušta Hrvatsku i seli s njim u Mađarsku, u Szombathely. Njeni roditelji su za nju ponudili veliki miraz, tako da je on ju ženio zbog novca. Hello. Mija je zad. Otac i kovaroš. Mondj bar volamit. Njegova mama je bila stravično škrta, tako da su joj zaključavali hranu u špajzu, maltretirali je praktički onako kak je živjela kod mame, često puta vezana za drvo, zatvarana i maltretirana, tako je živjela i tamo. Zagorka je u svojim autobiografskim zapisima navodila nekoliko sam puta pomišljala na samoubojstvo, bila je toliko nesretna da nije u početku vidjela izlaza dok nije pronašla da izlaz može biti pisanje. U početku je potajno pisala na svom tavanu. Usput je naučila mađarski, njemački i u pošti telegrafiju. A kad je muž uhvatio, preselila se na tavan pošte i nastavila po svom. Međutim, kao iznimno škrt čovjek, on se ponadao da bi iz Zagorkina pisanja mogao izvući stanovitu korist, tako da je neke njezine tekstove poslao u mađarske listove, otkuda je dobio odgovor da je riječ o dobrim tekstovima i da je njihova autorica nedvojbeno nadarena. Rekli su mu da bi bilo pametno da je pošalje u Budimpeštu, da je malo pripitome i da bi se od nje dala stvoriti dobra mađarska književnica, što je bio plan koji se naravno nikako nije prokapao s planovima koje je za sebe imala sama Zagorka. 1895. kada hrvatski đaci na demonstracijama protiv mađarizacije pale mađarsku zastavu, Zagorkin muž traži od nje da osudi taj čin. No ona, sasvim suprotno, piše pjesmu kojom ih hvali. To je bila kap koja je prelila čašu i onako katastrofalnog braka. Zagorka je odlučila pobjeći kada je muž zaprijetio da će proglasiti umobolnom i strpat u ludnicu. Obukla se u služavkine halje, poput ovih koje se ja nabavio za 20 kuna, i pobjegla na prvi vlak za Hrvatsku. Sloboda!
Tako je Zagorka sa 22 godine odlučila uzeti svoj život u svoje ruke. Marija prvo boravi kod ujaka u Sremskoj Mitrovici. Potajno piše političke članke za Hrvatski Branik, a kada rođaci to saznaju, otkazuju joj gostoprimstvo i ona odlazi u Zagreb. Vratila se u Zagreb i tamo ju je uhapsila policija i predala doktoru u ludnici, jer je njen suprug proglasio da je luda što je pobjegla. Nalazimo se u Gajevoj, koja se nekada zvala Bolnička ulica, a ovdje na uglu je bila zakladna bolnica u kojoj je bila privedena Marija Jurić Zagorka, zato jer je bila raspisana tjeralica, ne Interpolova, nego ondašnja tjeralica, zato jer je pobjegla od muža. Mislim, rastava je onda bila maltene nemoguća, prijetilo joj je ovo, ludara. Međutim, tu se našao jedan doktor, doktor Gucci, koji je izjavio da je s njezinim mozgom sve u redu i oslobodio je sumnje. I kad mu je ona objasnila valjda zašto je pobjegla i kako, i onda je oslobodio i ona je pod tuđim imenom, puno prije nego u svojim romanima što su se preodjevale te njezine junakinje, promijenila ime svoje, uzdržavala se od nakita i sakrila se, naprosto je nestala. U to vrijeme je ženskoj osobi iz boljeg društva bilo nemoguće hodati po Zagrebu bez muške pratnje. Unajmiti sobu, nije mogla ni unajmiti sobu da se ne posumnja u njezinu čast, u njezin moral. Ona je morala imati u sebe nekog muškog zaštitnika, što je Zagorka na kraju našla u nekom daljem rođaku, kojoj je uspio ovdje unajmiti sobicu i ona je čekala nekakav posao. Čekala je raspored događaja. U tom trenutku žena u Hrvatskoj mogla biti udata, bolje ili lošije, mogla biti kućnom pomoćnicom ili je mogla biti prostitutka jer je prostitucija tada bila legalizirana. I Zagorka kaže, živjeću od svoga rada i živjeću od pisanja. To je bila jako hrabra odluka. Zagorka od najranije dobi piše i uživa u tome. U Zagrebu kao tinejdžerka u samostanu osniva samostanske novine. Zatim pod muškim pseudonimom M. Jurica Zagorski osniva krapinski đački list Zagorsko proljeće. Tokom braka u Mađarskoj anonimno šalje članke mađarskim opozicijskim novinama, što nastavlja i s hrvatskim po povratku u Zagreb. Sve su to pokušaji koji vode jednom cilju. Zagorkina novinarska karijera započinje 1896. godine člankom Egi Perc, što na mađarskom znači jedan časak, a govori o mađarizaciji Hrvatske. E, Šokre, zašprehavaš, a? Budući da je mađarski oficijelni službeni jezik i na Hrvatskoj željeznici, ona govori o tome da ljudi kad čekaju vlak i kad strojovođa kaže časak samo na mađarskome, da ljudi niti ne znaju da trebaju ući u vlak i jeli, dok se okrenu, vlak im je već otišao. Zamislite da se u vašem mjestu i u cijeloj Hrvatskoj javnom prijevozu svugdje govori mađarski i njemački. A tako je bilo u Zagorkino vrijeme, pa ona piše: u Vinkovcima se običajno mora prijeći za Indiju, u drugi vlak i to brzo. Konduktor viće, mind kisezalni, ale Auštajn, kada sam dobro počitam. A moji ti seljaci iz brodske okolice ne znaju ni jedno ni drugo, pa sjede, a vlak ih ponese mjesto u Indiju, u Peštu. Ovako se radi na našoj željeznici. Samo se mađarski viće, hrvatski se ne spominje. A siromašni narod koji ne pozna značenje slavnog Egiperc, mora ovako trpjeti štete na novcu i vremenu. Bravo, bravo. Članak je potpisan pseudonimom Zagorka. A kako je bilo nevjerovatno da žena piše, javnost je pretpostavila da je to češko prezime nekog muškarca. Nitko nije znao ko je napisao taj tekst i počelo se šuškati o tome ko je to napisao. I u Hrvatskom saboru gospoda pitaju ko je to mogao napisati. Zagorka nosi original toga teksta Strossmayeru, pokazuje da je ona to napisala i u stvari na njegov zagovor ona dolazi raditi u Obzor. A Strossmayera su morali slušati jer on je financirao Obzor, najčitaniji hrvatski oporbeni list koji se jednako uspješno protivio mađarizaciji Hrvatske kao i ženi u novinarskim redovima.
Kad je došla u obzor, mislili su da je ona sluškinja ili neko poslan od Zagorke, od tog čuvenog Zagorke, i okupili su se, primili je i sve je bilo u redu dok nije rekla da je ona pisala te članke. U početku je nisu vjerovali, a onda su se zgrozili. Tada je Strossmayer rekao, kad su ga pitali urednici, pa zašto on insistira na tome, jer jednim kompromisom ona ušla kao bezimena, tri put manja plaća, ali ipak bila novinarka zaposlena. Onda je on rekao da ako je Bog dao jednoj ženi talent da piše, kaže, tko smo mi zemaljski crvi da se tome suprotstavimo. Ona ponovo biva diskriminirana. Zagorku se smješta u jednu malenu sobu bez prozora. Dakle, ona nije smjela biti viđena da je ona pisala. Jedan od najmoćnijih ljudi u obzoru bio je Šime Macura, upravitelj dioničke tiskare, koji je u Zagorki vidio jednu običnu babu bez imena i ugleda, jednu zagorsku kravaricu koja je, kako je on držao, bila zadojena socijalističkim idejama i feminističkim novotarijama, tako da je zapravo i kasnije cijelo vrijeme radio na tome da se Zagorku izbaci iz obzora. No Zagorka je bila tvrd orah, jaka i uporna. Kada je jednom ostvarila svoj san i ušla u novine, nije se dala slomiti. Makar su joj roditelji nudili veliki novac da se odrekne, jer je sramotila obitelj. Molim? Sramotila obitelj. Čekajte, ko je nudio novac? Tata, mama, tko? Otac? Nudio, koliko je nudio? Nudio je tri puta veću plaću. Tri puta veću plaću od te koju ona imala. Šta, cijeli život ili mjesec dana samo? Ne, cijeli život. Jer je ona na neki način se ona morala, kak se kaže, raskrstiti sa obitelji da bi nastavila. Međutim, ona je stvarno bila luda zaljubljena. Ona je bila luda zaljubljena, ona je htjela raditi od svoga vlastitog rada. To je znala, to je htjela. Ideja da će žena biti politički novinar, da će žena biti politički izvjestitelj je bila nezamisliva. U to vrijeme žene nisu u Europi imale niti pravo glasa. Prvo pravo glasa dobivaju Finkinje 906. I onda dolazi prilika da Zagorka konačno dokaže ne samo da je ravnopravna, već u mnogočemu i sposobnija od muških kolega. Najznačajniji trenuci Zagorkina djelovanja u obzoru prema njezinu vlastitom sudu odvijali su se 1903. godine u vrijeme najrazbuktalijih otpora Banu Kuenu Hedervariju. Čitav muški dio redakcije obzora bio je zatvoren, tako da su konci čitavog lista ostali na kraju u Zagorkinim rukama. To je bila velika satisfakcija. 5 mjeseci je samostalno uređivala obzor. Jer su se svi povukli radi političkog progona, radi toga kad je Hedervari odstupio. Na muci se poznaju junaci. Tako je, tako je. U jednom francuskom časopisu je objavljeno kako Zagorka sa svojim ženama mete Mađare i kuje na Hedervarija. Tako da se za taj događaj znalo u cijelom svijetu. Biva i sama uhapšena. Smještaju u Petrinsku i rekla bih, čak i u zatvoru bila diskriminirana, ona dobiva jednu malenu sobicu za metle, jer nemaju posebno sobe za žene, jer ti nemaš političke zatvorenice u to doba. Ona čak ni tamo, u toj malenoj sobici je netko ko je kreativan, ona u zatvoru piše vrlo zanimljivo djelo, ona piše Evicu Gupčevu, imaginira dakle kako bi izgledala revolucija Matije Gupca da ju je vodila žena. A takva revolucionarka je bila Zagorka, koja se konkretno bori za prava žena, pa okuplja potplaćene žene iz dioničarske tiskare, te osniva prvi hrvatski ženski sindikat, Kolo radnih žena. No Zagorka se nije borila samo za žene, već i za Hrvatsku. Sa svojih 30 godina Zagorka je ovdje sa Kolom radnih žena povlačila ljude za rukave govoreći da prestanu govoriti njemački, da govori hrvatski u Zagrebu. Zvali su je crvena zastava, crveni vjetar, odurni manvajp ili muškarača ili antikulturna sufražetka ili švabožderka i tako dalje. Grozne imena su je davali, njoj to naravno nije smetalo. Zagorka je nezaustavljiva, te se uspjeva izboriti za nešto do tada nezamislivo.
Zagorka je kao službeni izvjestitelj iz Hrvatskog sabora zapravo startala 1896. Nažalost, nije mogla izvještavati sa novinarske galerije. U to vrijeme zapravo nije bio običaj da žene nazoče sjednici sa kolegama iz novinarske struke, već je svoje bilješke morala voditi na galeriji za općinstvo, dakle galerija koja je bila rezervirana za obične građane. Zagorka, očito naviknuta na podcjenjivanje, nije se dala smesti, već koristi znanje njemačkog i mađarskog, te izvještava iz ugarskog i austrijskog parlamenta. A neki tvrde da je obzor pružio priliku jer je bila skromna i jeftina za budžet. Zagorka je navodno u Budimpešti imala tako malu plaću da je živjela na samim gulašima. No to i onako nije bio problem jer je ona, osim što je poznavala dobro mađarski jezik, bila i nepotkupljiva. Pa se nisu bojili da će zbog male plaće preći na drugu stranu. Nije loš gulaš, samo kad se malo sporije jede. Ovo je prostor gdje je nekad sjedila prije više od 100 godina Zagorka. Odavde izvještavala ovdje iz mađarskog parlamenta u Budimpešti. Bilo je to vrijeme kada si prije mogao vidjeti čudnovatog kljunaša nego ženu u politici, pa još novinarku, koja ne samo da izvještavala odavde, nego je kritizirala kako mađarske, tako i hrvatske političare. Očito imala jako puno hrabrosti, drskosti i, oprostite na izrazu, veća m***a nego mnogi muškarci tada, a i danas. Točno odavde, evo, baš je tu stala i gledala. Ona je pomogla da politika, na način kako je pisala, zaživjela je među malim ljudima, među običnim ljudima, jer je, recimo, zbivanja u sabornici znala tako vješto predstaviti da su svi bili zainteresirani i tada je rasla naklada. Narod se skupio i dočekao prvi put u povijesti svoje zastupnike kad su se vraćali iz Mađarske, i to su bile kolone ljudi od željezničkog kolodvora do trga Bana Jelačića, da se nije moglo proći. Toliko su postali popularni zahvaljujući njenim člancima. Zagorka je o suhoparnim temama poput rasprava u parlamentima Austro-Ugarske monarhije pisala kao i svoje knjige. Napeto, bogato, sočno, uz iskrenu i beskompromisnu kritiku kad god je netko radio protiv naroda ili Hrvatske. Dakle, postaje uvažavana. Figaro piše ko je ta žena koja izvještava iz parlamenta. Dakle, to je tada bila neobična pojava, jer imati ženu koja ne samo da je bila proglašena u to vrijeme najboljom političkom novinarkom, već ne trebamo zaboraviti da je 910. ona suosnivačica Društva novinara Hrvatske. Ona je bila jedina žena u to vrijeme, bila jedina novinarka u to vrijeme. Nije, međutim, bila izabrana, iako je bila među kandidatima u upravni odbor. Pitam se zašto? Pa zato jer je cjelokupni odnos prema ženama u profesiji bio takav. Međutim, ona je i tu dala jedan vrlo ozbiljan doprinos, jer je na sama skupština usvojila jedan dokument u kojem je izraženo žaljenje zbog međusobnih napadaja novinara jednih na druge i tražilo se da se takve stvari ne rješavaju u javnosti nego pred institucijama, instancama društva. Kaže se da je pravda spora, ali dostižna. Izgleda da to vrijedi i u Zagorkinom slučaju. Predsjedništvo Hrvatskog sabora 2012. godine imenovala je novinarsku sobu Marije Jurić Zagorke. Ona je bila prva žena kao profesionalna novinarka koja je ušla u Hrvatski sabor. Danas od 150 akreditiranih novinara imamo oko 90 ženskih i 60 muških novinara, tako negdje 2/3 novinara čine žene. Aha, jesi čula, Zagorka? U Tkalčićevoj ulici u Zagrebu nalazi se kip Marije Jurić Zagorke, autora Stjepana Gračana, nastao 1990. Kroz godine bila je zaljevana bojom, slomili su je kišobran pa je morala na restauraciju, no Zagorka je dalje zadržala smiren izraz lica. Ono što me smeta me kako je Zagorka spomenički predstavljena, to jest od rijetkih ženskih spomenika kojih u Zagrebu nema niti 3%,
Zagorka nije iz mnogih razloga tako izgledala. Spomenik Zagorki je spomenik ženi koja šeta suncobranom, na primjer po Zrinjevcu. Zagorka nije šetala po Zrinjevcu, ona je radila. Zagorka nikada nije bila tako odjevena. Pokazat ću vam fotografije iz toga doba gdje Zagorka ima čizmice, gdje ima prve hlače u Zagrebu, Zagorka nosi kravatu, ima muški štap. I da ne kažem na fotografiji još toj, takav, ne kažem da je takav trebao biti spomenik, još i puši. Zagorka je bila patuljastog rasta. Taj sam. I zato je dobro... Inače, ima prigovora da je ona matrona sa 19. stoljeća u krinolini i da Zagorka je bila u svemu napredna, pa znači u odjevanju, da nije bila ovakva. Međutim, ovo je monumentalna bista, ovo je monumentalna dama koja je stvarno dobro, jer je inače ona bila ono što je ona nekada sebe nazvala, a kasnije je to ponovila jedna povjesničarka, Lidija Strojevicki, patuljasta amazonka hrvatskog feminizma. Ja mislim, a koliko da je tu... bila visoka? A ona je bila visoka 1,60 m. Da. Znači to bi bilo šta, do ovdje? Da, da. Znači ovak je bila visoka? Da. Ne po sisama. Da. Stvarno si je. Da. Morate priznati da je Zagorka bila simpatična, čak i kad žuri. Evo je u narodnoj nošnji pod Boltana stolcem. Ali ono što mi upada oči je njena kosa i raskošna pletenica. Pita se tko je prava Matovilka. Iako njen život nije bio bajka, imam osjećaj da mu se Zagorka za inat smijala u lice. Sat na ruci, što je tada kod žena bila rijetkost, možda je svjedok Zagorkine odgovornosti i prezaposlenosti. Trenuci opuštanja, smješkić na licu, možda kap ili dvije ruma u čaju, prendica s kravatom i pitanje. Kako se vama čini Zagorka? Jako romantično. Buckasta, onako lijepa, sočna, moćna. Stvarno vidim one crte lijepe. Znaš, mala je mala, onako, po izgledu mala je mala, ali možda bi bila oštra, da. Oštra bi bila, kužiš. Jako puno je vikala, zbog toga je nisu muškarci voljeli. Još su rekli da je malo bila fina. Bilo bi super, ali nije bila fina, već je bila glasna, borila se za sebe. I ja mislim zbog tog njenog zlostavljanja u djetinjstvu da je se stalno branila od nečeg, da se stalno osjećala napadano i onda je urlala na ljude. I nije volila glupane, nije voljela da je se priče gluposti, onda je urlala i ako pričate gluposti. Na njoj ima dobar stil, onak fino ovaj... Malo onak, buckasta je, dobra je, ali lipotica. Ma je. Za svoje vrijeme, u svoje vrijeme ona je naj. Jedna od najvažnijih značajki njezina karaktera bila je upravo golema stvaralačka ili radna energija. To je ono što je njoj davalo i motiv, što je njoj bio i cilj i što je njoj nekako bio temeljni pokretač u životu. Danas je Zagorka najpoznatija kao autorica popularnih povijesnih romana kojima se prošetala kroz stoljeća hrvatske povijesti. Smatra se da je Zagorka u životu napisala preko 30 romana, dok je većinu povijesnih napisala između dva svjetska rata. No Zagorka je bila svestrana, pa je njena Kneginja iz Petrinske ulice začetnik kriminalističkog romana u Hrvatskoj, dok je Crveni ocean, nadahnut Teslom, prvi hrvatski znanstveno-fantastični roman. Sama Zagorka nije imala ambiciju postati popularnom spisateljicom romana. Na to ju je naveo Josip Juraj Strossmayer, koji joj je sugerirao da je ona jedina zapravo sposobna hrvatskoj čitateljskoj publici, poglavito ženama, izbiti iz ruku, kako je Strossmayer ga doživljavao, pogubno i opasno njemačko štivo. Dakle, taj domoljubni moment je bio onaj razlog zbog kojega je Zagorka uopće počela pisati romane. Ti su romani izlazili u nastavcima u sklopu novina, što je od Zagorke zahtijevalo da svakodnevno smišlja i piše nastavak priče za koju ni sama nije znala kada i kako će završiti. Dakle, ti su romani bili feljtoni, pa ponekad kad se zamjera kvaliteta tih romana, zaboravlja se da je trebalo dnevno napisati po jednu cijelu stranicu nastavka. Htjela je više razrađivati svoje likove, međutim, urednici novina su joj sugerirali neka piše što brže, neka bude što populističkija, neka što više podilazi publici.
Zagorka je bila skeptična, ona nije znala da će to uopće ljudi htjeti čitati. Međutim, to je izazvalo takvu veliki interes da je ona tada, znači od te 1905. pa nadalje, narednih 40 godina, ni jedno jutro ona nije mogla proći da nije napisala jedan nastavak priče od prethodnog, koje je nosila u redakciju i koje su onda izlazile. I ono što u početku bila njena velika strast, pretvorilo se u njeno prokletstvo. Bez godišnjeg odmora, bez subote, nedelje, i tako su nastali svi romani serijala Gričke vještice. Tako je nastala Gordana, koja je pisana od 1931. do 1936. U 10.000 stranica je napisala Gordane. Uspjeh je bio ogroman. Novine su višestruko povećale tiražu, a pred kioscima se čekalo u redovima da se što prije pročita novi Zagorkin nastavak. Tutnje gromovi crnim nebom, zemlja se trese, ljudi u kućama ne spavaju, pale svijeće, križaju se, strahuju, nije li propast svijeta. I kum Matijak bdije u svom mlinu na gričkoj obali potoka u blizini mosta. S njim su znanci. U kutu sjedi kovač Klement, iz mrkih obrvama zaraslih očiju viri mu strah. Stolar Boltek nemoćno je složio ruke na koljenima. Pred njim je prazan vrč, bura divlja nad krovom. Boltek se trese. Svi Zagorkini povijesni romani oblikuju se po shemi romanse. To znači da im je središnja linija ona koja prati doživljaje dvaju glavnih protagonista, junaka i junakinje, koji trebaju prijeći niz prepreka ne bi li na koncu realizirali svoju ljubav. Međutim, Zagorka tu temeljnu ljubavnu priču, također na način kako je to prije nje činio Šenoa, uklapa u širi politički kontekst, a složenije od Šenoe i od svih Šenoinih nasljednika, ona zapravo tu priču povezuje s nizom drugih fabula, kombinirajući od tih različitih priča svojevrsni labirint. Klement pohitan iz potok i nađe se na krvavom mostu. Noć je bila tamna, od crnih tmastih oblaka gotovo neprozirna. U njoj je titrala samo svjetiljka noćobdije koji je neprestano trubio u svoj sablasni rog. Oj, Andraš, vikne Klemen, što je? Što se dogodilo? Mrtav čovjek, odvrati noćobdija. Pogledaj, pod mostom je. Kad si ga opazio, upita Klemen. Maločas, a tko je mrtvac? Ne poznajem ga. Sigurno je nesretnik stradao u buri. Bilo je upravo da pogineš. Ako je Marulić otac književnosti, Zagorka je majka hrvatskog jezika. Bravo. To su mi rekli neki ljudi koji su uz nju naučili kao mali čitati. Čitali su čitavom susjedstvu i Sveščića kad su izlazili ono u Dalmaciji Slobodnoj, kad još nije bilo televizije. Povijesne činjenice na kojima je bazirala svoje romane, suprotno nekim kritikama, Zagorka nije izmišljala, već ih je studiozno proučavala. Znači svaki svoj slobodni trenutak koji je mogla odvojiti je provodila istraživajući. Po arhivama. Po arhivama, i to najčešće za godišnje odmore. Evo primjerice za Plamene inkvizitore. Znači oni obuhvaćaju geografski velik dijapazon. Znači ne događaju se samo u Hrvatskoj nego i u Mađarskoj. Za njihove potrebe je čak išla i u Praški arhiv istraživati izvore. Otkud je novac za to? Otkud je vrijeme za to? Pa energija. To se jedan bivši njezin urednik smijao i rekao je zašto troši tolike pare da bi mogla bi izmisliti onako nitko za to ne mari. A ona je rekla? A ona je rekla da ne. Dakle, ko njezin motiv bio? Zaista je mogla izmisliti? Pa kao prvo uživala je u tome, a kao drugo uvijek se bojala da joj se nešto netočno ne potkrade. Da zaključimo, možda su Zagorkini romani tako zanimljivi baš zbog povijesnih temelja i dokumenata koje je vrijedno sakupljala u Hrvatskom državnom arhivu te arhivima Beča, Budimpešte, Praga i Leipciga. Koliko je Zagorka bila uspješna i slavljena zbog svojih romana, pokazuje i nenadana prilika da svoje djelo Gordana od 10.000 stranica piše na vrlo poseban način. Evo, ovako je Zagorka živjela u hotelu Esplanad jedno par godina dok je pisala Gordanu, iz razloga naprosto da bi svako jutro predavala novi nastavak toga romana. Zašto je bila u hotelu? Bila je u hotelu naprosto iz razloga što ona bila podstanar u Zagrebu. A to vuče sa sobom razno razne brige. Znači, grijanja, kuhanja, htjela se svega riješiti. Blago njoj. A tko je omogućio takav ono... Pa to je omogućio vlasnik Jutarnjeg lista, po jednoj verziji. Po drugoj je dobila nekako nasljedstvo.
Kako je to lijepo. Znači ona je tu par godina bila. Ona je tu par godina bila. Bila je koncentrirana očigledno samo na književnost, samo na pisanje. Nije prala čarape. Ništa. Jedva da je pozdravljala ljude, se koncentrirala, popila bi samo kavu ujutro, ustajala oko 10 i onda bi išla šetala do objeda. I onda je popodne dolazila tipkačica i ona bi se upravo ovako u ovoj pozi stavila svoju poznatu crvenu maramu na glavu, dakle ne bi nikoga gledala, sve imala već razrađenu fabulu u glavi, tako da je ona iz glave znala slijediti tu nit i to je direktno diktirala ovaj ustroj. Ali čemu crvena krpa na glavi? Crvena krpa je bio jedno vrijeme isto nadimak Zagorkin. Sportaši imaju neku svoju amajliju ili talisman. Možda je to njoj bilo to. Neki sretan rubac. Čarobna crvena krpa. Čarobna crvena marama. Iako se ovi uvjeti za rad čine čarobni, Zagorka je zapravo patila u svom zlatnom kavezu. U osami i sa stalnim pritiskom pisanja. Ovo je izolacija teška. Lasić kaže da je jedino humor, smisao za humor spašavao od totalnog asketizma, radnog asketizma. Zato Zagorka, čim je uštedjela dovoljno novaca, odlazi iz Esplanade u svoj novi stan, u tada novi kvart, Dolac. Ovdje je Zagorka nastavila stvarati, a dokaze koliko su je čitatelji obožavali srećemo i danas. Evo sa mnom je dvoje krasnih ljudi koji svoja imena duguju likovima iz Zagorkinih romana. Moje ime je Siniša i ime sam dobio po Trenkovom panduru iz romana Grička vještica od Marije Jurić Zagorke. Ali ljudi, to nije sve. Mama i baka su velike obožavateljice Zagorke, a zbog toga mama mi se zove Gordana, brat je Damir, sestra je Marta i ja sam Siniša. Zagorka je davala slavenska imena, mnogo od njih je izmislila, mi danas ne znamo da prije Zagorke imena Damir nije niti bilo, niti imena Siniša, a netko kaže čak i Gordana. Zovem se Gordana Zagorec i svoje ime dobila sam po romanu Marije Jurić Zagorke Gordana. I oni nisu jedini. Ovdje na Strikomanovoj milenijskoj fotografiji u društvu slova Z vidite samo dijelić imenjaka iz Zagorkinog opusa. A svoj trag Marija ostavila i na drugim do tada muškim područjima. E, tu sam! Uz uspješnu književnu karijeru, Zagorka imala i respektabilnu kazališnu karijeru. Ona je napisala preko 100 jednočinki, od kojih su najpoznatiji Što žena umije, 1901. godine, Jalnuševčani, Petrica Kerempuh, Intermeco. Dakle, to je gomila tih drama. Ona je zapravo režirala i sve svoje romane za HNK, serijala Gričke vještice, Gordanu. Naročito je bila popularna Gordana, čija premijera u HNK je bila 1940. godine. I opet stari obrazac koji je Zagorku očito pratio cijeli život. Dok su je jedni obožavali, drugi je doslovce nisu podnosili. Kad je u Hrvatskom narodnom kazalištu izvedena prva Zagorkina drama Što žena umije, bila je dočekana s golemim oduševljenjem publike, međutim, ugledni kazališni kritičar Otto Kraus napisao je u svojoj kritici da je riječ o drami koja miriši na staju, da je toj drami aplaudirala opskurna uličarska masa, a da sve što je autorica te drame ikad napisala i što će se u budućnosti usuditi napisati je bilo i bit će šund literatura za kravarice. To je ono što je Zagorku pratilo zapravo kroz cijeli njezin život i kroz cijelo njezino stvaralaštvo. Zagorka je 11 godina bila udana za Slavka Vodvaršku, novinara. Mislim da je ona, kako nije bila rastavljena od bivšeg muža, prešla na protestantsku vjeru i njih dvoje su se oženili. Ne znamo zašto Zagorka taji taj brak, uopće o tome ne priča ni u svojim autobiografijama, niti bilo kome. To je zapravo obavijeno tajnom, a ne taji samo ona, taji njegova obitelj. Pretpostavljamo da se radi o tome da je to brak između puno starije žene i mlađeg muškarca. Naime, Amadeo tada ima 22 godine, mladi je novinar koji počinje s radom, a Zagorka ima 38. Vodvarškina obitelj koji su bili grofovi njemačkog porijekla se jako protivila tom braku i odrekli su se čak Slavka, svog sina, roditelji zbog toga što je bio oženjen za Zagorku. I znamo od članova obitelji Vodvarške
da je to bio brak iz ljubavi. 10 godina žive skupa. I onda su se rastali. Koliko znam, prevario ju je sa jednom njegovom kolegicom i oženio je onda i to feministicom, neću reći ime. Zanimljivo je da ona nikada kasnije u nijednom svom pisanom tekstu njega niti ne spominje. Otprilike po završetku Drugog svjetskog rata, kada Zagorka ima negdje oko 70 godina, ona ima jednu, izgleda i ljubavnu vezu sa poznatim katedralistom, poznati po tome što je pisao priče i objavljivao priče o Zagrebu, no izgleda da su se oni isto posvađali oko tih priča, jer navodno je on pokrao neke njezine priče i objavio kao svoje. I koliko je poznato, to su glavne Zagorkine ljubavi, iako istinu zna samo ona. Nažalost, pokojni novinar Vojnović, koji je zadnje godine života dosta se družio sa Zagorkom, rekao je da mu je rekla da je jedino žao što se nije udala i imala djecu. Jer svi ljudi su prolazni i odu kad ste u nevolji, a djeca su nešto što vam ostaje, ona su stvarno vaša. Zadnjih 20 godina svog života Zagorka je provela ovdje na stanu iznad Dolca. To je naravno tržnica u gradu Zagrebu. Danas je to memorijalni stan Marije Jurić Zagorke, a za njega se brine Centar za ženske studije. Pogledajte kak je veliku špijunku imala Zagorka. Možda imala veliko oko. E, poštovanja Ana, ljubi ruke, bok. Ovo je Ana, izvolite, dragi gledatelji. Dobar dan, dobrodošli u memorijalni stan Marije Jurić Zagorke, dom pionirke hrvatskog feminizma. Zato njezinim stanom od 2009. upravlja Centar za ženske studije, koji promiče teme vezane uz Zagorku kao i uz žensko stvaralaštvo. No nas je, kao i svakog radoznalog susjeda, zanimao mali labirint sobičaka odmah uz ulaz u stan. Suseda, šta je to? Mjesto u kojem je Zagorka nekada imala sobice za svoje sluškinje. Zagorka imala sluškinju? Da, kuharicu zapravo. Jednu? Da. Nije voljela kuhati, pa je imala kuharicu koja je spremala omiljene jela dok je ona pisala. Je li zato pionir feminizma ili... Ne, do toga ćemo doći kasnije. Znači 130 kvadrata, otkud Zagorki 130 kvadrata? Pa zapravo ne znam otkud Zagorki 130 kvadrata, zato što Zagorka nije bila upisana u gruntovnici kao vlasnica ovog stana, nego kao stanarka. Tržnica Dolac, koja se nalazi dakle ispod Zagorkinog stana, bila je velika inspiracija Zagorki za prisluškivanje razgovora i pripremanje skupljene materijala koje će kasnije upotrijebiti u svojim književnim djelima. Kaj stvarno prisluškivala ili imala onu trubu? Da, bila je jako lukava, morala se ovoga prilagoditi vremenu u kojem je živjela. Samo malo, znači ovo je originalni namještaj od Zagorka? Da, otkupljen i restoriran. Znači ona ima ovak lijepi stol, tu je pisala. Da. Tu je mogla peglat, recimo, ili pa, ona nije peglala? Nisam sigurna da je peglala. Nije bila od pegle? Da, bila je više od riječi nego od kućnih ovoga poslova. Ovo je isto njezino? Da, ovo je njezin namještaj koji je otkupljen i restauriran. Ali finjaka, mislim, nije to nekakav sirotinski namještaj. Čini mi se da ona lijepo živjela. Imala... Zagorka je puno radila. Jedan od izuzetnih artefakata koji imamo u memorialnom stanu Marijuš Zagorke je ova Zagorkina Remingtonka. Dakle, pisaći stroj na kojem je napisala više od 1000 stranica svog i romana i političkih tekstova. Ja si zamišljam tu količinu kuckanja cijele noći. Ja mislim da su susjedi gore i dole lupali cijelodnevno tu. Ako su i Zagorkini susjedi imali besane noći od njenog kuckanja po mašini, ipak su je baš zbog toga tisuće obožavale. Velikoj Hrvatici, zaslužnoj spisateljici i novinarki. Tako je. Tu je i lenta koju je poklonila Zinka Kunc. Ovo je najstarija lenta koju imamo u stanu. Radi se o lenti koju su poklonili dakle, hrvatski đaci u Splitu 1904. prilikom prikazivanja drame Evice Gupčeve. Nakon što 1925. pokreće Ženski list, prvi časopis u Hrvatskoj isključivo za žensku publiku, u ovom stanu pokreće i svoj novi projekt, časopis Hrvatica, u kojem nastavlja promicati feministička, socijalistička i domoljubna načela. Ovo je originalni Zagorkin kartotečni ormar u kojem je čuvala svoje pretplatničke listiće. Dakle, žena koje su čitale njezinu Hrvaticu koju je osnovala i uređivala s ove adrese. Znači, u njega je uložila svu svoju imovinu.
bila je čitana u cijeloj Banovini, bila je čitana i izvan Hrvatske. Od Sarajeva imamo i kartončiće iz Amerike su žene naručivale Hrvaticu. Dakle, ona je živjela sama od tiskanja svog vlastitog časopisa, koji gotovo sama uređivala, sve pisala u njemu, da bi 40. Ustaše upale u stan, već je tada na Dolcu, broj 8, gdje je sad memorijalni stan, oteli su čak i blagajnu s novcima i Zagorki zabranili izlaženje časopisa. Sve što je gradila cijeli život, Zagorki se srušilo dolaskom NDH. Zagorka je sa svojih 68 godina dobila zabranu rada, a time ostala i bez sredstava za život. U stvari, za vrijeme Drugog svjetskog rata je bila u takvom položaju da je tu istinski probala samoubojstvo. I to nam je njena susjeda ispričala kako je to bilo, kako su je našli. Preživjela je i nakon tog pokušaja samoubojstva probala je otići u partizane. I javila se vezi da ode u partizane, međutim i partizani su je odbili. Jer za njih je bila stara baba i Hrvatica. Za vrijeme NDH Zagorka je živjela na rubu egzistencije. Da ne skapa od gladi, spašavali su je njeni čitatelji koji su je doslovce donosili hranu na kućni prag. 1945. dolazi do kraja rata, ali za Zagorku situacija se ne popravlja na bolje. Poslije rata je živjela vrlo teško, kažem, nije bila dobra ni komunistima, kao što nije bila dobra ni velikim Hrvatima. Nikome nije bila dobra osim narodu koji je obožavao. I pogodite što je morala raditi da ne umre od gladi? Izvolite, žniranci, žniranci! Za sve cipele, za sve noge, izvolite, izvolite! Zapravo je nevjerojatno da je Zagorka u sve što je napisala pred kraj života morala prodavati žnirance da bi preživjela. Kao slobodni novinar u jednom razdoblju, jel, ona nije imala nikakvu mirovinu. Mirovinski sustav u to vrijeme još nije bio kao danas. Jel. Da bi se imala čime prehraniti, ona je u ovoj antifašističkoj fronti žena u Afežeu pisala igrokaze i ovakve stvari. A to je sve moralo biti anonimno. Opet? Opet. Zašto anonimno? Pa zato jer nije bilo počudno da se njezino ime pojavljuje. Je, ljudi su je se sjećali, ali društvena je situacija bila takva da to nije išlo, jel? Nakon završetka Drugog svjetskog rata, Zagorka živi sama i živi u prevelikom stanu od 120 kvadrata. U to vrijeme, ako ste živjeli sami, onda su vam doveli neku drugu obitelj. Da bi to izbjegla, njezina prijateljica Štefica Vrbanić njoj savjetuje da ona da oglas u novinama i da ona izabere neku obitelj koja će se brinuti za nju, kako je ne bi udba nekoga uselila, jer se tada već pretpostavljalo da Zagorku špioniraju i da bi joj najvjerojatnije doveli nekoga da je promatra. Tako je ona izabrala na tom oglasu koji je dala dvojicu ljudi, od kojih jedan je bio Nikola Car, koga ona prepoznaje kao kuhara iz Esplanade gdje je bila. I to se njoj jako dopalo jer je on došao kuhati juhice i došao je sa svojim, prvo ga je predstavio kao nečak, to je bio njegov partner i onda su njih dvojica tu živjeli s njom. Uglavnom, oni se njoj u početku stvarno brinili o njoj i izvukli iz te njene usamljenosti, a u stvari njihova namjera je bila da ona ponovo počne pisati i objavljivati. I ona je ponovo objavljivala Gričku vješticu i svoje stare i ponovo pisala. Ti njeni cimeri su počeli zarađivati dobro od tih romana i ona je u početku živjela dobro. Međutim, vrlo brzo se to pretvorilo u nešto morbidno. Postoje i svjedočenja, kao svjedočenja ljudi da je Zagorka bila maltretirana od obojice, da je često bacala ceduljice sa svoga balkona da je gladna ili dozivala u pomoć. Postoje to da oni, nažalost, pred kraj njenog života nisu puštali nikoga da uđe u stan, niti da ju vidi. Zagorka je umrla 30.11.1957. u zapravo čudnim i nerazjašnjim okolnostima. I kao što su njezini romani bili prepuni tajnovitosti, tako i njezina smrt. A za kraj života imam jedno svjedočanstvo pokojne Sunčane Škrinjarić, naše književnice, koja je, kada je Zagorka umrla i došla je tu u stan i kaže, toliko mi je bilo, to mi je pričalo na jednoj tribini, toliko mi je bilo neobično, vidjela sam jednu malu ženicu koja je na odru,
odjevenu, dobro, u neku najbolju haljinu, ne u kuti kak je ona bila prije, u crvenoj kuti. I kaže, bilo mi je sve neobično, jer se nije puno ljudi skupilo, ispraćaj je bio nikakav. A čega je umrla? Da. Kako je umrla? Ne zna se sigurno. Dobro, imala je utvrdio mrtvo zornik? 84 godine. Od starosti? Da. U mišljenju je Marija Jurić Zagorka jedna od najvećih persona, najvećih osobnosti Hrvatske, općenito ovih područja, jer mislim da je se mi žene i ovaj narod nikad nećemo moći zahvaliti za sve ono što je učinila za nas. Dakle, Zagorka je sigurno ono što bismo mogli zvati našom prabakom feminizma. Znači, Zagorkina ideja, ideja feminizme, da mi imamo jednake sposobnosti, da smo jednako kreativni i da zaslužimo jednaku podjelu moći i u domu i da kako u javnom prostoru. U javnom prostoru Zagorku ćemo gledati još i više, jer na Markovom trgu jednog bi dana trebao biti i Zagorkin muzej. Ko zna što bi Zagorka rekla da zna koliko je danas popularna. Nećemo raditi kolače, hoćemo nositi hlače, imati velike plaće, mazit se ko malo mače, stiskat se na marijače, jer mi smo i onako jače. Robert. Dragi gledatelji, došli smo do kraja naše emisije. Hvala vam što ste bili s nama i s Marijom Jurić Zagorkom. Čitajte. Jel vi čitate? Pa čitam po. To. Živjelo čitanje. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čitat ja do svane dan. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čitat ja do svane dan. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji. Dok svane dan.